Pred vama je još jedno izdanje emisije Vodič kroz dijabetes. Ja sam Olivera Stefanović-Stanković. Iz nedelju u nedelju želimo da vas informišemo jer smatramo da je to polovina urađenog posla. Mnogi ljudi smatraju da je genetika zaslužna za dobijanje dijabetesa, ali često to ne bude tako jer postoje mnogi drugi uzroci. Mi smo razgovarali sa doktorkom Olgicom Jukić-Neatnicom iz Novog Sada. Pitali smo je koliko je važno da jedna opština ili grad imaju savetovalište. Svaki grad treba da ima savetovalište za dijabetes, upravo zbog toga što je dijabetes bolest u porastu, što se on može sprečiti, a može i blagovremeno lečiti, ali da bi to bilo moguće, ljudi moraju da jednostavno dođu do nekoga ko će im dati prave savete. I to jeste uloga i mesto savetovališta za dijabetes. Znači, kod nas se u savetovalište za dijabetes ne javljaju samo internistički pacijenti, već i pacijenti koji upućuju lekari opšte prakse, odnosno izabrani lekari, ali isto tako i sami građani neovisno mogu da se jave, da im se izmeri glikemija, da dobiju adekvatne savete za stil života i znači to je jako značajno ne samo za grad Novi Sad, nego za svaki grad u Srbiji. Zato se savetovališta koja su jedno vreme bila zanemarena, ponovno velika vrata vraćaju, jer prevencija je najvažnija u lečenju svake bolesti, pa i dijabetesa. Stil života je nešto što utiče na svaku bolest od rođenja pa do smrti. Znači, ako želimo da mi budemo zdravi, da naša deca, unuci, rodbina, prijatelji budu zdravi, znači, to moramo pokazati svojim sopstvenim primjerom. Ne treba da pušimo, treba pravilno da se hranimo, treba da budemo fizički aktivni i treba da se redovno kontrolišemo, a to znači barem jednom godišnje da se javimo izabranom lekaru, da izvadimo krv, obavimo osnovne preglede i to je nešto što će povoljno uticati na naše zdravlje i omogućiti rano otkrivanje ne samo dijabetesa, nego bilo koje hronične nezarazne bolesti, jer ponavljam, dijabetes jeste jednak kardiovaskularna bolest, a kardiovaskularne bolesti vodeći su uzrok i obolevanja i smrti kod nas i u svetu. Svakoga dana osobe sa dijabetesom neophodno je da budu fizički aktivni i da se pravilno hrane, a mi smo o ovoj temi razgovarali sa doktorkom Radmilom Margan. Također, što se tiče kvalitativnog unošenja namirnica, moramo skrenuti pažnju da se unos masti mora smanjiti na račun vlaknastih materija. Korekciju treba vršiti odmah u svu moguću dostupnu literaturu, sve moguće dijete, kao što sam naglasila, po mogućnosti kod ekstremno gojaznih osoba ponekad je neophodna konsultacija dijetetičara. Zatim, ono što pacijenti vole i što je možda nama i dobar motiv za jedan intenzivan rad, da bismo sačuvali zdravu populaciju starijih ljudi, sada govorim o starijoj populaciji, jeste vežbanje i fizička aktivnost. To su pacijenti koji su stariji od 65 godina, već u nekom penzijskom dobu, gde se oni mogu posvetiti i rasporediti svoje dnevne aktivnosti u skladu sa svojim navikama. I fizička aktivnost je baš jedan motiv koji ih pokreće i tu imamo možda i najviše efekata, pozitivnih efekata. Međutim, intenzitet vežbanja moramo naglasiti i opet edukovati pacijente koliko trebaju da vežbaju, odnosno da se kreću. Određivanje fizičkog kretanja sa našeg aspekta iz ordinacije, što možemo mi da pratimo, a da ne naškodimo starijoj osobi, jeste jedna formula gde mi orijentaciono možemo da prikažemo i upozorimo pacijenta na neka ipak posljedična stanja ukoliko preteraju sa fizičkom aktivnošću. To je neka formula gdje od 220 oduzimamo godine života, pomnožimo sa 0,5 i to nam predstavlja srčanu frekvencu za umjerenu fizičku aktivnost. Ako od 220 oduzmemo godine života i pomnožimo sa 0,7, dobijamo srčanu frekvencu za tešku fizičku aktivnost. I to je jedno upozorenje pacijenta da se zaštiti od kardiovaskularnih poremećaja, opet da ne uđe u neko akutno stanje srčane insuficijencije ili nekog srčanog poremećaja. Uvek moramo imati u vidu komorbiditete koji prate dijabetes mellitus. Naglasila bih da uz dijabetesnu polineuropatiju često idu poremeći autonomnog nervnog sistema, odnosno dolazi do poremećaja rada unutrašnjih organa. Znači, pacijenti često imaju te tahikardije, zbog čega sam i navela srčanu frekvencu na koju moramo mi lekari paziti, srčane tahikardije u miru. Zatim imaju poremećaj gastrointestinalnog trakta, prolivaste stolice tokom noći. Zatim, kod pacijenata se često može javiti poremećaj mokrenja u vidu otežanog mokrenja, posturalne hipotenzije. I sve to imajući u vidu treba uskladiti, dakle, život jedne starije osobe i ako je došlo već do nekog problema, vratiti ga na neku normalu, pod našom kontrolom koliko je moguće. Dobra samokontrola pomaže da naše aktivnosti uvek budu usmerene, da imamo cilj i svrhu, ali i da u određenim situacijama budemo odmereni i promišljeni, a ne impulsivni i brzopleti. Suština je u tome da se samokontrolom preuzima odgovornost za sopstvene emocionalne reakcije i postupke. To se može postići vežbanjem. Razmislite o najtipičnijim situacijama u kojima gubite kontrolu i trenirajte rešavanje problema. Ubrzo ćete shvatiti da možete kontrolisati i birati šta ćete misliti i osjećati, a samim tim i činiti. Usmerite svoje emocije na cilj i stvorite svest o tome koliko zadovoljstva pruža njegovo ostvarenje. To je također način da pojačate samokontrolu. Koliko je važno da jedan dom zdravlja ima edukaciju i da se bavi preventivom, svedoči i Dom zdravlja u Opovu, a mi smo o ovoj temi razgovarali sa direktorkom Sofijom Popović. Ono što je bitno za naš dom zdravlja u nekom periodu i ministarstvo samo je dalo neke smernice, a to je i u celoj državi, znači u okviru svih projekata se jednostavno ide na to da je preventiva i dijagnostika nešto što je vrlo potrebno i da ne kažem to smo počeli da učimo i od većih, jer najjeftinija je stvar uložiti u dijagnostiku i preventivu i što se pokazuje u zadnje vreme da jednostavno to ima smisla ako uzmete u obzir i skrining dojke i skrining debelog creva. Mi jednostavno moramo apelovati, pogotovo s ovakvih mesta, to je ta primarna zdravstvena zaštita, da jednostavno znači, briga o zdravlju predstavlja u stvari i nacionalni problem. U ovakvim mestima mi služimo kao i neko ko će raditi i edukaciju. Znači, od perioda, da ne kažem, stvaranja porodice, videli ste školu roditeljstva u domu zdravlja, do tog nekog perioda, znači, gde imamo pedijatriju, odraslo stanovništvo, u svim tim kategorijama postoje određeni ljudi i specijalisti koji se brinu u tom periodu o toj populaciji. Ono što nam je isto tako bitno, ja kažem, da na vreme neke stvari odradimo i da van svih ovih pregleda pružimo svim ovih pregleda koji obavljaju izabrani doktori i po isturenim ambulantima i u centralnoj domu zdravlja, jeste to su ti vanredni pregledi gdje mi omogućavamo i radnom stanovništvu i stanovništvu koji nema zdravstvenu knjižicu da jednostavno za vreme vikenda određenih dana urade neke kontrolne preglede gdje jednostavno radni čovjek se uputi i prekontroliše bez ikakvih svojih problema ili simptoma, da čisto proveri pritisak, znači šećer, da uradi EKG i da na kraju krajeva nađe neko vreme da popriča sa doktorom ako ne može da stigne u toku radne nedelje. I na to smo počeli puno da ulažemo. Znači, prosto to je nešto što je vrlo bitno i vidim da iz godine u godinu, par godina kako se pojačavaju ti pregledi, znači to ima smisla i daje neke rezultate jer predupredi se dijagnostikom mnogo što šta. Tako da moram priznati da za ovih nekih 5 godina kako sam direktor, nekog pomaka u tom smislu je i bilo, a da ne kažem, tek sada ono što smo uložili vidimo rezultate. Bez obzira na to što može biti veoma prijatno i opuštajuće, potapanje stopala u vodu tokom dužeg perioda zabranjeno je ukoliko imate dijabetes. Pre svega zato što kupke mogu isušiti kožu stopala, koja postaje sklona pucanju i čime se otvaraju vrata bakterijama i gljivicama. Pored toga, ukoliko zbog oštećenja nerava nemate dobar osjećaj u stopalima, postoji rizik da ispečete stopala vrućom vodom. O čestim komplikacijama i dijabetesu tip 2 razgovarali smo u Domu zdravlja opštine Vladimirci sa doktorkom Ankicom Bećirović. Dijabetes mellitus je jedno hronično metaboličko oboljenje koje vremenom dovodi do oštećenja cignih organa, odnosno prvenstveno očiju, bubrega i srca, te samim tim i hronične komplikacije koje nastaju. To su dijabetesna retinopatija koja zahvata oči, dovodi do slabljenja vida i na kraju do konačno do slepila, dijabetesnog slepila. Zatim dijabetesna nefropatija koja zahvata bubrege i to je oboljenje koje na kraju dovodi do dijalize kao najteže komplikacije, odnosno insuficijencije bubrega, zatim kardiovaskularne bolesti koje su uzrokovane u stvari promenama na krvnim sudovima, tako da se oštećuju vremenom organi i prvenstveno se razvija ishemijska bolest srca, zatim akutni infarkt miokarda, cerebrovaskularne bolesti tipa šloga, i periferne vaskularne bolesti koje zahvataju donje ekstremitete i karakteristična, u stvari je to karakteristika dijabetesa da dovodi na kraju do amputacija ekstremiteta zbog oštećenja krvnih sudova. Dijabetes je hronično metaboličko oboljenje koje se karakteriše povećanim vrednostima šećera u krvi, odnosno glikemije. Šta se tu dešava? Dešava se to da vremenom kod osoba dolazi do disproporcije između dejstva inzulina i osetljivosti odgovarajućih ćelija i organa na inzulin koji reguliše nivo glikemije. To je takozvana inzulinska rezistencija. Vremenom ta inzulinska rezistencija dovodi do toga da gušterača koja luči inzulin, da sve više i više luči inzulin koji ne može adekvatno da odradi svoj posao, odnosno nivo glikemije ostaje visok u krvi i dolazi do iscrpljivanja pankreasa i samim tim niskog nivoa inzulina i to je mehanizam nastanka u stvari dijabetes mellitusa i koji se karakteriše povećanim vrednostima šećera u krvi iznad 6,1. Gde bi između 6,1 i 7 vrednosti u krvi označavale neko predijabetesno stanje, odnosno mogućnost naše adekvatne prevencije i zdravstvene intervencije u tom periodu, recimo i za rad u savjetovalištu, a preko 7 bi bio dijabetes mellitus oboljenje. Rizične grupe su prvenstveno se mogu podeliti u zavisnosti od faktora rizika koji mogu biti promenljivi i nepromenljivi. Nepromenljivi su godine starosti, uzrast, Zatim pozitivna porodična anamneza, pol, to su neke stvari na koje mi ne možemo u principu da utičemo. Promenljivi faktori rizika gde spadaju gojaznost, neadekvatna ishrana, smanjenje fizičke aktivnosti, odnosno naš svakodnevni moderni život koji se karakteriše unosom velike količine visokokalorijske ishrane za koje naš organizam u stvari nije genetski opremljen, pa dolazi do te disproporcije. I ono zašto su nama značajni ti faktori rizika, zato što mi na to možemo da delujemo. Znači, preventivno, s obzirom da dijabetes mellitus predstavlja u stvari jednu globalnu epidemiju 21. veka, gde se očekuje recimo da samo u Evropi tamo negde 2030. godine bude preko 66 miliona dijabetičara, što je bukvalno mnogo, da se očekuje maltene svaki 10. pacijent da ima dijabetes. Premda svi treba da se trudimo da konzumiramo hranu spremljenu na zdrav način i u kućnim uslovima, tempo savremenog života često nas u tome sprečava. No i pored toga, negativni efekti hrane uzete van kuće mogu se lako izbeći ako pažljivo biramo namirnice. Kada god jedete u restoranu, izbegnite ili znatno smanjite proste šećere. Ugljene hidrate poput pirinča i belog pšeničnog brašna konzumirajte umereno. Zdrave navike u ishrani podrazumevaju uvođenje povrća, voća, salata, jezgrastog voća, tečnosti i slično u svakodnevni život, jer ove namirnice sadrže hranljive materije koje čuvaju zdravlje. Kad se primenjuje detoksikacija organizma, da li može da se jede neka druga hrana, mi smo ovo pitanje postavili Jeleni Tomašević. Ono što ja preporučujem ljudima to je da uzmu program od 3 dana gde su samo sa 6 sokovima, a naredna 3 dana imaju mogućnost da piju 3 soka i da imaju 3 obroka. To je varijanta za ljude koji su završili detoksikaciju, da odmah ne krenu sa velikom količinom hrane. Tada ljudi i u tom programu mogu da budu i godinu dana. A onda naravno dobijaju recepte šta je to što uz te sokove još mogu da popiju i da jedu i kako da se ponašaju prema sebi. Ono što je ključno važno je da čovjek bude potpuno u miru. Kada dođe ovde ljudi, oni znaju šta žele. Postoji grupa ljudi koja je probala neki već detoks program. Postoji grupa ljudi koja nikada nije probala. Njima je potrebna pažnja, njima je potrebna podrška. I to je u stvari ta podrška, ta pažnja, njih nekako uverava da su na pravom putu. U takvom jednom programu ljudi ponekad prvi put, desila mi se gomila žena da mi je rekla ja, znate, ja nikad ovoliko nisam mislila na sebe. Znači, vi imate 6 sokova i 6 termina kad mislite samo na sebe. I kada još su to ukusi, pa je to, znači, vizuelno lepo izgleda, kada je to ukus koji se vama dopada, a plus mislite samo na sebe, što su retki momenti, jer ja znam da meni gomila dana u mom životu je prošla gde nisam imala vremena da mislim na sebe od obaveza i od svega što se dešava u mom životu. Ali stvarno kada krenete da se bavite sobom, to je neki po meni ključni moment i najlepši moment na planeti ili u životu. Tada nekako dobijate i volju i nekako se ohrabrite i verujete u stvari da sve što radite, radite za najbolje dobro sebi. Rezultati dveju različitih studija potvrdili su da važni parametri zdravlja poput optimalnog nivoa šećera u krvi i insulinske osetljivosti drastično opadaju kod osoba koje su smanjile broj dnevno pređenih koraka sa 8.000 do 10.000 na manje od 2.000 i to već nakon 2 nedelje. Ono što još više zabrinjava jeste drugo otkriće iste studije. Većina ispitanika nije uspela potpuno da neutrališe štetu pasivnog perioda, čak ni 2 nedelje nakon povratka starom fitness režimu. O radu sa pacijentima i savjetovalištu razgovarali smo sa direktorom Doma zdravlja u Žablju Nikolom Dukićem. Nažalost, do pre nekoliko godina, ne znam tačno sad, ne mogu reći koliko, 7 ili 8, je postojalo savjetovalište za dijabetes u Domu zdravlja koje je ugašeno zbog nekih kadrovskih promjena. To je bila jedna priča koja je po meni bila dosta dobra, zato što ljudi nisu imali potrebe da obilaze razne lekare, razne službe, nego su išli odmah u savjetovalište, tu im se zbrinjavala, davala terapija, dijagnostika, zakazivale kontrole i to je brže išlo. Sad je nešto ministarstvo prošle godine ili pretprošle ponovo donelo neku uredbu, odluku o osnivanju tih savjetovališta za dijabetes pri domovima zdravlja, ali zbog različitosti u organizacionoj strukturi domova zdravlja po Srbiji nije još nađen neki jedinstven model kako bi se to organizovalo, pa je to sad u procesu razrade modela kako bi se to organizovalo. Mi za sad to radimo tako za urgentne dijabetičare, znači ove sa akutnim komplikacijama kod kojih se javljaju te hipoglikemije nagle, te dijabetične ketoacidoze. Ta urgentna stanja je zadužena služba hitne pomoći, oni to zbrinjavaju brzo. Po potrebi transportuju u klinički centar, ono što ne treba lečimo ovde i za sad je to tako. To je onako neki naš način rada sa dijabetičarima. Često čujete ispravi se i potrebno je da leđa držimo koliko god to možemo pravo, a jednu od vežbi za leđa pokazat će nam Tamara Ratković. Dobrodošli u Pilates Studio Star. Sa vama su ponovo Tamara Ratković i Nada Živković. Ovoga puta radimo akcenat na vežbama za leđa. Staćemo u položaj boksa, takozvanik, ili all four, gde su dlanovi tačno ispod ramena, a kolena ispod kukova. Stomak je stegnut, znači kao položaj jednog stola. I sada, lagano ćemo prvo, ruke će ostati na mestu, povlačiti nogu po podlozi. Tako, podižemo od poda i vraćamo nazad. Uradit ćemo nekoliko puta, samo sa nogom, ne žureći, kako bi osetili da kukovi i ramena ostanu stabilni, to znači u položaju pravougaonika, da nema pomeranja, da ne osjećate da ste u jednom momentu više opteretili jednu stranu tela, tada kompenzujete i samim time ne rade mišići koji bi zaista trebali da rade u ovoj vežbi. I vrlo često, iako je jednostavna vežba, zaista ima mnogo grešaka. Koleno se i noga opružaju do linije kuka, kasnije može i jače, ali ne prelazimo da ne bi trpio lumbalni deo. Kada ste uradili nekoliko puta, možemo da dodamo ruku. I istovremeno povlačimo, vodeći računa da sada ramena i kukovi ostaju pravi i vraćamo nazad. Idemo lagano gore i vraćamo nazad. Uradimo 5 do 8 ponavljanja u ritmu daha, ne idemo preko. Izdužujemo nogu kao da hoćemo da dotaknemo zid koji je iza nas, a rukom zid koji je ispred. Idemo još jednom. I kada ste uradili poslednji, zadržimo. Flektiramo stopalo, guramo petu, ruka je napred, a grudnu kost podignemo na gore i dišemo duboko. Potpuno telo je u liniji i dišemo dubok udah i dubok izdisaj koristeći rebra. Samim time dodatno delujemo na taj grudni deo pršljanova, a samim time se prenosi i na ostatak kičme. Kada ste radili izdržaj nekih 4 do 5 udisaja, spustite stopalo i dlan na pod i sednite na petu, tako na pete i odmorite. Opustite vašu kičmu. Nakon što ste se tek opustili, odmorili, možete da uradite vežbu i na drugu stranu, jednak broj ponavljanja. šetajte, šetajte što više i radite vežbe ujutro ili uveče kako vi to više volite. I prijavite se za našu stalnu rubriku Moja priča, ispričajte vaš život sa dijabetesom. Mi se vidimo za nedelju dana sa novim informacijama u emisiji Vodič kroz dijabetes.